Lijep pozdrav svima. 10. travnja slavimo 100, ove godine slavimo 101. rođendan Vesne Parun. Evo ukratko tko je bila Vesna Parun. Vesna Parun, pjesnikinja, dramatičarka, eseistica, rođena u Zlarinu 10.4.1922. Osnovnu školu pohađala je na Visu, gimnaziju Šibeniku i Splitu. Godine 1940. upisuje studij romanistike u Zagrebu. Nakon rata nastavlja studij, ali ne više romanistike nego filozofije. Od tada stalno živi u Zagrebu kao slobodna umjetnica, osim od 62. do 67. kada boravi u Bugarskoj. U književnost ulazi pjesničkom zbirkom Zore i vihori 47. koja je sistematski i formalno ne uklapa u tada vladajuću socijalističku poetiku čije zagovoratelji proglašavaju apolitičnom, ispraznom i dekadentnom. Zatim ide zbirka Crna maslina, Ropstvo, i druge zbirke. Ljubavni hedonizam nikada nije potpun, uvijek ga prati neizvjesnost, strah, predosjećaj tragike i patnje. I mogla bih danima čitati tko je bila Vesna Parun i ne bih dovoljno nikad rekla, jer o Vesni Parun će se tek govoriti. Vesna Parun za svog života, a ni nakon svog života, po mom mišljenju, nije dovoljno priznata u hrvatskoj i svjetskoj književnosti. Ja ovdje imam tri knjige, to su Pelin Basne, Pjesme i knjiga Gong. Dakle, ove sam knjige našla u antikvarijatima. Zašto vrijedi pronaći knjigu Vesne Parun? Zato što je to neiscrpan izvor hrvatskog jezika, književnosti i poetike. Prošle godine sam s troje kolega sa Vesnom Štulić, Zoranom Sovom i Mirjanom Zeman Novom napisala zbirku 100 pjesama za Vesnu Parun, a ove godine ćemo također obilježiti na prigodan način njezin rođendan. Ako još niste upoznali Vesnu Parun, pronađite u knjižnici ili možda u svojim policama zbirku ili prozu ili poeziju Vesne Parun i upoznajte taj neiscrpni izvor pojmova, izvor hrvatskih riječi i hrvatskog jezika. Ono što ja želim je da svatko u toj pjesnikinji prepozna veličinu pjesništva, veličinu izričaja i veličinu produhovljene inteligencije i kreativnosti koju je Vesna Parun imala. Pjesnikinjo, sretan ti rođendan.